Ovaj početak lekcije ćemo posvetiti se danima u sedmici i nekim specifičnostima, tako da molim vas ne preskočite ovaj dio jer mislite da znate, nego poslušajte pozorno. Dakle, imamo dan, to je ponedjeljak, torek, sreda, četvrtak, petak, subota, nedjelja. Ok. Ako odgovaramo na pitanje kdaj, u ponedjeljak, u torek, u sredo, u četvrtak, u petak, u sobotu in u nedjelju. Međutim, imamo ovdje još piše ob ponedjeljkih, ob torkih, ob sredah, ob četvrtkih, ob petak, ob sobotah in ob nedjeljah. Da li već znate šta to znači? Taj oblik koristimo, taj ob, znači u nešto, koristimo za radnju koja se ponavlja. Dakle, mi bi to preveli odjećom, odnosno odjevnim predmetima i obućom također. Odjeća se kažu oblačila. Ormar za odjeću je omara za oblačila. Bilo kakav ormar je omara, znači omara. Imamo naravno hlače ili kaubojke, zatim majica. Majica može biti s kratkim i dolgim i rukavi. Imamo srajca, krilpati, športni čevlji, pa mogu biti za trčanje, za atletiku, za košarku i tako dalje. Uglavnom su namijenjeni za neki sport. Zatim imamo natikača je crvena, roza i imamo violična je ljubičasta. Zatim imamo naravno barvati ni všeč koja boja ti se ne sviđa. Pa na ta pitanja možemo odgovoriti na primjer. Katera barva ti všeč? Všeč mi je rdeča barva. Katera barva ti ni všeč? Ni mi všeč modra barva. Kakšne barve je? To je črne barve. To je... Cijelu lekciju možete naći na mom YouTube kanalu u sklopu A1 tečaja. Također tu su naravno i ostale lekcije i kroz taj tečaj gdje 2 puta sedmično objavljujem lekcije će se obraditi s mjesecima cijeli A1 tečaj. Gdje možete to naći? Ovo je početna stranica mog YouTube kanala, sad što trenutno vidite na ekranu. Imate ovdje playliste, najlakše vam je da tako nađete. Kada otvore se playliste imate ovu A1 tečaj redoslijedom od samog početka. Kada kliknete to, otvorit će vam se ovako prozorčić gdje će pisati da za ovu lekciju trebate biti član kanala na nivou A1 tečaj od početka. Također imate i još jedan nivo, to je pristup lekcijama. To je pristup svim lekcijama na kanalu, naravno osim ovih za A1. A1 tečaja za sebe. Pristup lekcijama, dakle lekcijama 100 i više lekcija ima. Ima za A1, za A2, za B1, ali su izmiješane, da tako rečemo, nije ništa redoslijedom, tako da i ne mogu nazvati ni A1 tečaj, ni A2 tečaj, nego su lekcije koje su sve zbrane na kupu. I ako ste član ovog nivoa, imate pristup svim tim lekcijama, osim naravno A1 tečaja. Ako ste član A1 tečaja, onda imate pristup lekcijama koje su redoslijedom od same abecede namijenjene samo za A1 tečaj. Uglavnom, ovdje vam sve piše, kad kliknete da se pridružite, onda ćete imati dalje uputstva. Ukoliko pak želite sve lekcije imati odmah, sad, također i to je dostupno u sklopu mog A1 tečaja za samostalno učenje. To je napravljeno tako da imate snimljene sve lekcije koje su rađene naravno po knjizi, po mojoj prezentaciji, tako da je sve kvalitetno urađeno, što nam kažu i povratne informacije od zadovoljnih kandidata, što mi je jako drago. Osobe sa pređenih onako malo nešto na početku su uspjele proći A1 ispit, jer nalaze se tu i neke malo cakice na što treba obratiti pažnju i tako dalje. Ovdje vam je sve fino poredano od prve lekcije pa nadalje. Na primjer, ako otvorite materijal za prvu lekciju, imate video lekciju koju je obavezno najprije pogledati, zatim imate slušanje. U sklopu slušanja imate neke zadatke da vidite koliko je to slušanje razumljivo. Također dodatni zadaci pismeni, također u sklopu ovih lekcija imate isto tako riječi koje trebate sebi zapisati, pa naći prijevode, zapisati nepoznate riječi i tako dalje. Uglavnom sve je napravljeno stvarno kvalitetno, to smijem garantirati, te znam koliko sam vremena i truda uložila u ovaj tečaj, sve s ciljem da osobe koje kupe ovaj tečaj budu zadovoljne i da imaju rezultata. To je naravno za sve one koji hoće i žele učiti, imaju volju i motivaciju. Naravno oni koji ne žele, oni će itak naći 1000 mana, da je ne znam ti ja koliko sve perfektno.